Veliko mi je zadovoljstvo biti dio familije BH Telekoma i Samsunga. Izazov je pričati nove priče, jer svaka je zima duga bez pjesama i priča. Mi spremamo jedan veliki projekat zajedno kako bi bili most do proljeća, dostavili nadu, utjehu, lijepu pjesmu za sve nas. Uprkos teškim izazovnim vremenima u kojima se nalazimo, siguran sam da ovakav vid saradnje i partnerstva će doprinijeti svim građanima Bosne i Hercegovine, svim našim korisnicima usluga da se vrati nada u bolje sutra i u bolje vrijeme za koje vjerujemo da dolazi u narednoj godini. Izuzetno je drago da smo ostvarili navedenu saradnju i nadamo se da ćemo imati uspješnu priču i uspješan projekat. Gdje si Dino? Gdje si Zena? Dobrodošao u moj pametni taksi. Jesi ga sredio? Upada. Svaka čast. Bilo je super iskustvo snimati spot sa Zenom, sa fabrikom, jedan iskren pristup i želja da bude najbolje. Saradnjom sa našim umjetnikom i sa našom zvijezdom Dinom Merlinom, mi našim korisnicima pripremamo brojna iznenađenja. A također želimo najaviti jedno veliko iznenađenje za sve korisnike usluga Moja TV.